Dragi naši Ukrajinci, dragi naši gosti, dobrodošli, dođite slobodno. Zauzmite svoja mjesta. Ja vas srdačno pozdravljam u ime Međunarodne smotre folklore. Želim vam dobrodošlicu. Pozdravljam i našu dragu publiku, koja nije mnogobrojna, ali malo nas je, ali smo jaki. Po ovim vrućinama možemo mi puno više izdržati. Bog i potice. Kao što vidite, gosti su nam danas kulturno prosvjetno društvo Ukrajinaca, Karpati. Stigli su iz Lipovljana nastupiti u programu Međunarodne smotre folklora. Znamo u kontekstu zbivanja u svijetu što danas za nas znači to ukrajinsko prijateljstvo, odnosno prijateljstvo s Ukrajincima, koje njegujemo i koje želimo njegovati i dalje. Prošle godine su na Međunarodnoj smotri folklora u grko-katoličkoj crkvi, konkatedrali, nastupili grko-katolici, također Ukrajinci koji su pjevali sa našim grko-katolicima iz Sošica i zborovima koji pjevaju i u grko-katoličkoj liturgiji. A danas imamo priliku čuti i vidjeti nastup kulturno-prosvjetnog društva Ukrajinaca, njihovog podmlatka i njihovog zbora odraslih. Posebno nam je drago da su došli iz Lipovljana danas u Zagreb da bi pokazali svoju tradiciju i da bi pokazali da nas ništa ne može slomiti. Mi to znamo jer smo to proživjeli prije 30 godina. Nažalost, ponavljaju se stvari, ali želimo reći da smo mi jači od tih negoda. I zato želim dobrodošlicu još jednom društvu Karpati iz Lipovljana i želim dobar nastup i mladom zboru i zboru odraslih, a onda i ovoj mladosti koja će nam na kraju zaplesati. Hvala vam lijepo.
Thank you.
može. Još jednom se od srca zahvaljujem našim dragim prijateljima iz Lipovljana, iz kulturno-prosvjetnog društva Ukrajinaca Karpati, koji ove godine slave 30 godina djelovanja na lijepom nastupu koji su nam priredili ovdje, unatoč svoj vrućini, ali evo, imali su srca i snage doći iz Lipovljana nastupiti u programu Međunarodne smotre folklora. Hvala vam puno još jednom i nadam se da se vidimo na nekom od idućih izdanja smotre. Hvala.